birača. U utrku za Pantovčaka, koje je službeno potvrdio HTV-u, kreće i Dragan Primorac. Bilo je samo pitanje dana. Da, odlučio sam se kandidirati za predsjednika Republike Hrvatske. Kada dobiju zakonsku mogućnost, više od 2000 volontera iz njegova stožera kreće u prikupljanje potpisa. Is this online? Can we vote on this? A u stožeru smo zatekli i Davida i Jaya, koji će nakon Obame, kažu, pomoći Primorcu. Što ne iznenađuje, jer je često isticao svoje dobre veze s Amerikom, ali i Izraelom. Osim što je 6 godina sjedio u jednoj od najužarenijih ministarskih fotelja, prosvjete i znanosti, Primorac nije zanemario svoju pravu ljubav, forenziku, koju će itekako iskoristiti u kampanji. Jedan od najvećih problema hrvatskog društva je korupcija. Ja kao forenzičar, koji prolazi u najbolje škole po svijetu, imam lijek kako pobijediti korupciju i kako je zauvijek iskorijeniti iz hrvatskog društva. Pitamo ga je li najmlađi predsjednički kandidat. Kaže, ne znam, vjerojatno da, ali dobro je da i mlađi barem pokušaju doći do takvog mjesta.